Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, maču smo pogledali kak se gradi dječji vrtić. U Zaprešiću smo bili na otpiranju južne obilaznice, a u Krapini je Krapinsko-zagorska županija podelila ugovore poljoprivrednim udrugama za edukaciju poljoprivrednikov, a i dala je sredstva nekakva manifestacijama kulturi od posebnog značaja za Krapinsko-zagorsku županiju. Budite s nami, lučite nas! Nalazimo se ispred jedne investicije u općini Mačve koja možemo reći da će poboljšati kvalitetu života stanovnika. Tako je, nalazimo se ispred našeg dječjeg vrtića Mačići. Evo, ovome projektu smo se veselili jako puno godina i napokon su se stvorili uvjeti da budemo spremni za prijaviti se za europska sredstva. Aplicirali smo naše projekte, ostvarili smo potporu od čak 7 miliona i 90 tisuća kuna. Ukupna investicija za izgradnju ove građevine je negdje oko 10 miliona kuna. Međutim, još nismo došli do faze okončane situacije, tako da još ne znamo točnu brojku. Ostala sredstva biti će iz općinskog proračuna. Evo ga, kao što ste ispomenuli, jedan jako veliki projekt za naše Mače. Vjerujem da će mnoge mlade obitelji upravo zbog ovoga projekta, upravo zbog izgradnje vrtića pronaći i sigurnost i nekakvu nadu i ljepše uvjete života za ostanak u našem mjestu. Koliki kapacitet vrtića je, kad se očekuje dovršenje? Kapacitet vrtića biti će za 50 djece, znači jedna jaslička skupina i dvije skupine mješovite. Očekujemo otvorenje vrtića na jesen, tamo negdje oko 1.9. kada i počinje upisna godina. Tako da evo, građevina bi trebala biti gotova kroz nekih mjesec i pol dana i na jesen očekujemo naše prve goste u njemu. U Zaprešiću je promet puštena nova dionica južne obilaznice koju je otvorio ministar Butković. Drago mi je evo što smo došli ovdje danas otvoriti jednu od podfaza izmještanja državne ceste 225 prema Prigorju Brdovečkom. Ukupna dionica čitava dionica, njezina duljina je oko 6,5 km. Do sada je i s ovim današnjim otvaranjem napravljeno negdje oko 2,5 km, što definitivno jako puno pomaže u rasterećenju i naravno smanjuje prometne gužve kroz grad Zaprešić. Jedna od rješavanja prometnih infrastruktura tema koja zapravo najviše i boli, najteža ali zapravo i najljepša kada dođete u situaciju da se projekti realiziraju. Ova je južna obilaznica koja je projekat, ne biste vjerovali, od 1987. godine kao započet, da bi evo ovo vrijeme otišli korak dalje na način da evo 120 miliona kuna je do sada utrošeno, a sa ovim dijelom koji je pred nama mi zapravo skoro pa do kraja rješavamo pitanje gužve u Zaprešiću. I ako danas kao gradonačelnik grada mogu reći da vi danas u centru Zaprešića možete stati na semaforu samo ako vas je zadesilo crveno svjetlo, a nikako u redu, onda je to nešto što je bila moja želja prije desetak i više godina kada smo ovaj projekat i kretali. Jasno je, zahvaljujem ministarstvu, ministru Butkoviću, Hrvatskim cestama, predsjedniku gospodinu Škoriću, jasno i Zagrebačkoj županiji u konceptu kako planiranja onda i ostvarivanja ovog za nas prevelikog projekta. On zapravo apsolutno za nas znači i dan razvoj, ne samo grada Zaprešića, nego i Brdovca i okolnih općina, i na tomu zapravo jednim dobrim dijelom i gradimo našu novu i privredu budućnost, ali i život svih naših sugrađana, ili biti dobro prometno povezan u gradu u kojem nema gužve, u kojem su pješaci i sigurni kao takovi, je jedna od nekih temeljnih premisa razvoja. Ja dijelim neizmjernu sreću da je tome danas tako. Vesele me i činjenica, kao što je i najavio i ministar i predsjednik uprave Hrvatskih cesta, da nas slijedi natječaj za daljnju dionicu, pa tako sve do Prigorja Brdovečkoga. To je dokaz ulaganja u ovaj kraj, promišljanja hrvatske vlade koja o tome čini kvalitetne i dobre stvari, a jasno najbolje za sve građane koji žive u našem prelijepom gradu. U Krapini su dodijeljene potpore poljoprivrednim udrugama za edukaciju poljoprivrednika i njihovih članova. Natječaj je bio raspisan
mjesec dana u periodu od 25. siječnja do 24. veljače. Ono što je bitno spomenuti da se natječaj provodi sukladno uredbi Republike Hrvatske koji je usklađen sa naš pravilnik temeljem toga je usklađen, pa nam je i dosta vremenskih potrebno sa objave nekih stvari, pa da vam se ne čini da je možda nešto dugo trajalo, ali slijedom svih tih uredbi moraju biti objave i maksimalna brzina je s naše strane bila i eto, danas imamo i ove korisnike koji su sa nama. Konkretno, mi smo imali 7 prijavljenih udruga, od toga 5 udruga je zadovoljilo prihvatljive aktivnosti koje su ove godine bile, organiziranje i sudjelovanje na tečajevima i osposobljavanje za bavljanje poljoprivrednom proizvodnjom, preradom te stavljanjem poljoprivrednih proizvoda na tržište. Nadalje, organizacija i sudjelovanje na izložbama i sajmovima, registracija robnih marki te promocija poljoprivrednih proizvoda. Visina potpore maksimalna koja se mogla ostvariti je 15.000 kuna, a maksimalno do 75% ukupno prihvatljivih troškova ili ti aktivnosti. Slijedom toga, ovih 5 udruga koje će danas primiti, udovoljili su ostvarene kriterije i ostvarili potreban broj bodova. Slijedom toga, 2 udruge su ostvarile i maksimalni iznos potpore od 15.000 kuna, tako da je sve ukupno za današnje udruge izdvojeno 60.401 kuna i 25 lipa. Ono što treba posebno naglasiti da smo mi od 2017. do 2019. godine svake godine u proračunu osigurali 200.000 kuna za rad udruga i da smo tih 200.000 kuna i isplatili udrugama. I to je bilo 2017. godine 199.989 kuna, 2018. 195.976 kuna, 2019. godine 222.359 kuna i sa ovih 60.401 kunu koju smo ove godine dodijelili po natječaju, to je 678.726 kuna. Znači u prosjeku od 2018. čak 27 udruga, pa uglavnom od 15 do 20 udruga se javilo na natječaj, ove godine samo 5, što je dokaz da još uvijek koronavirus ostavlja posljedice i u radu udruga, pogotovo jer ima ograničenje, ne možete skupiti više od 25 ljudi na jednom zatvorenom prostoru i jednostavno se ljudi iz jedne strane i boje same zaraze. Međutim, ipak neke udruge su se odlučile da se i ove godine educiraju, da imaju neke određene tečaje i naravno da smo mi to popratili. Udruge su izuzetno bitne upravo zbog razloga edukacije i okrupljivanja ljudi koji se bave posebnim vrstama poljoprivredne proizvodnje, jer nemamo mi velikih mogućnosti za veliku proizvodnju, ali zato imamo mogućnosti za izuzetnu kvalitetu. I to jako dobro radimo u posljednje vrijeme i zbog toga su te edukacije izuzetno bitne. Mi smo ove godine planirani za razvoj poljoprivredne proizvodnje u županijskom proračunu 2.200.000 kuna. Kroz natječaje, recimo izložba meda koju radimo svake godine, koja košta sa ocjenjivanjem mjeda negdje oko 60.000-70.000 kuna, uopće ne ubrajamo u to. Niti one manifestacije koje organiziramo gdje udruge mogu se prezentirati i prodavati svoje proizvode, niti to u to ne ubrajamo. Ali već sad mogu reći da natječaj koji smo raspisali za povećanje stočarske proizvodnje, da ćemo izdvojiti duplo više novaca nego što smo planirali u proračunu. Tako da će se iznos koji će biti ove godine za razvoj poljoprivredne proizvodnje biti preko 3 milijuna kuna. Kultura u Krapinsko-zagorskoj županiji zauzima vrlo visoko mjesto i neizostavan je dio života svih stanovnika. Program javnih potreba u kulturi Krapinsko-zagorske županije ostvaruje se i financira na temelju javnog poziva, ali dio sredstava utvrđenih proračunom za 2021. godinu korisnicima se dodjeljuje i izravno, putem ugovora. Riječ je o manifestacijama od posebnog interesa za Krapinsko-zagorsku županiju, a one su zapravo te
koje pridonose razvoju i promicanju kulturnog života na jedan poseban i vrlo, vrlo značajan način. Radi se o ocjeni kulturnog vijeća koje je predložilo županu da donese svoju odluku kojom danas uručujemo ugovore za 5 manifestacija od posebnog interesa za Krapinsko-zagorsku županiju u iznosu od 120.000 kuna. Početkom rujna započinje tjedan kajkavske kulture u Krapini. Riječ je o manifestaciji od iznimnog značaja za grad Krapinu, za Krapinsko-zagorsku županiju, ali i za cijelo kajkavsko govorno područje. Manifestaciji koja prije svega čuva govornu, pisanu i pjevanu kajkavsku riječ, njegovanje običaja ovih prostora i zapravo ova manifestacija veliča sveukupno umjetničko stvaralaštvo kajkavskog govornog područja. Za tjedan kajkavske kulture u Krapini, Društvo za kajkavsko kulturno stvaralaštvo Krapina danas će dobiti ugovor u iznosu od 55.000 kuna. Glumački festival u Krapini unazad 13 godina donosi pregršt sjajnih glumačkih izvedbi i predstava kroz izvedbe u Krapini, ali i kroz brojna gostovanja diljem naše županije. U ime kulturne udruge Glumački festival u Krapini, glumac Adam Končić primit će ugovor u iznosu 20.000 kuna. Tabor Film Festival je festival međunarodni festival kratkometražnog filma koji se svakog srpnja unazad nekoliko godina održava u dvorcu Veliki Tabor. Osnovan je 2003. godine sa ciljem prikazivanja najboljih domaćih, europskih, ali i svjetskih kratkometražnih filmova svih žanrova. Tabor Film Festivalu i Građanskoj organizaciji za kulturu Gokul Zabok dodijeljeno je 20.000 kuna. Dani Ksavera Šandora Đalskog su kulturna manifestacija koja se održava svake godine krajem listopada u gradu Zaboku u tjednu kad je rođen Ksaver Šandor Đalski. Važno je napomenuti da uz veliku nagradu Đalski dodjeljuju se i nagrade za učenike i učenice osnovnih i srednjih škola koje su ustanovljene kao poticaj proznom stvaralaštvu djece i mladih. Kulturnu manifestaciju Dani Ksavera Šandora Đalskog Zabok ove godine sa 15.000 kuna ugovoreno ćemo podržati. Seljačka buna 1573. godine, povijesna bitka Kostubice, zasigurno je jedna od najupečatljivijih, najznačajnijih velikih manifestacija na području Krapinsko-zagorske županije, rekonstruirana od strane Družbe vitezova Zlatnog Kaleža. Postala je, znači, kao što sam rekla, manifestacija od velike važnosti za cijeli Gupčev kraj, našu županiju, ali isto tako za cijelu Hrvatsku, zapravo i šire područje, jer pobuđuje vrlo, vrlo veliki interes, obzirom da je organizirana na način zaista velikog povijesnog spektakla. Hrvatska turistička zajednica manifestaciju je imenovala kao manifestaciju od nacionalnog karaktera. Ono što je isto tako važno napomenuti, da veličanstvena rekonstrukcija bitke kod Stubice, dobitnica je nagrade Simply the Best kao najbolji povijesni prikaz i turističko događanje. Družba vitezova Zlatnog Kaleža, Donja Stubica, danas ćemo im uručiti ugovor u iznosu od 10.000 kuna. Čestitam svim dobitnicima. Velika zahvala svim kulturnim djelatnicima koje rade na području Krapinsko-zagorske županije, svim ovim tu divnim ljudima koji nastavljaju na kulturnu kartu Hrvatske sa jednim sjajnim manifestacijama koje, osim što služe očuvanju kulturne baštine i svega onoga što smo naslijedili od naših predaka, od naših baka i djedova, majka i očeva, nego nam očuvaju našu zagorsku tradiciju, naš zagorski izrečaj, naš kaj i prenašaju to sve na mlađe generacije. Zutra ujutro bude temperatura negdje oko 10 stupnjeva Celzijusa, po danu bude došla do 27. Dan bude lijep i sunčan, s tim da bi pred večer mogli i oblake nekakvi dojiti. Puhal bude južni vjetar.
Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedati ili bi šteli da neki dojdem snimiti, lijepo bi prosil kaj bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tako morate znati da će neki organizirati, a poziva ne pošljete, nejte me vidli. A če poziv dobimo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veseli. Vidimo se zutra u 3:48 ure. I vučite nas! O!